Kakav je Jokić kao čovjek? Kakav je kao čovjek? E, to je pitanje koje najviše mrzim, ne samo za Jokića, nego kao, znaš, kakav je Kakav je ovaj, kao kakav je čovjek? onaj, odličan. Dobar je dečko, onako smešan, mislim. Nismo mi nešto puno, dva puta je bio u reprezentaciji. Prvi put kao klinac, drugi put kao malo već zvezda, ali smešan je, zanimljiv lik. Uvijek ostane, znaš, nekako, nije on debeo, nego uvijek bi ga uvatio za Zaokružen je. obraz. Da. U kakvom je odnosu s Dončićem i općenito kako gleda na njegovu karijeru trenutačno i gdje ga vidi u narednim sezonama? Ne znam, Dončića. Ali svaka čast, ono, šta možeš da kažeš, a da ne ispadneš glup. Dobar čovjek. Dobar je dečko, šta? Dobar je. Dobro baca loptu tu.